Koordiniranju cijelog ovog projekta, županu Bobanu koji je dao snažnu podršku sa političke i operativne razine, a i evo Lučka uprava je sufinancirala ovaj projekt. Hvala državnom tajniku Mihotić. Smo sezone, evo već nekoliko dana Hrvatska bilježi više od 1 milijun turista dnevno. Mi smo sada na 96% noćenja u odnosu na 2019. godinu, do sada rekordnu sezonu hrvatskog turizma. Po svim najavama ova će sezona biti još bolja, osobito sa prihodne strane, što znači da će takav doprinos hrvatskog turizma i sa njim svih drugih povezanih djelatnosti pridonijeti rastu BDP-a, omogućit će nam dodatne fiskalne kapacitete da interveniramo u vremenu zaista do sada neviđene energetske i prehrambene krize koja sa sobom nosi niz inflatornih pritisaka. Dakle, što smo bolji tijekom ljetnih mjeseci, imat ćemo više snage izdržati zimske mjesece. Hvala svima koji se trude da uz za 3 dana od danas otvaranje Pelješkog mosta bolje povezujemo Hrvatsku. Mislim da smo učinili puno u infrastrukturnim projektima. Projekt na Hvaru od Sućurja do Poljica je sljedeći korak koji će podržati Hrvatske ceste, Županijska uprava za ceste. Ruče, predlažem da okončamo ovu svečanost i da se veselimo novom vanjskom vezu u Sućurju zajedno. Hvala vam. Upa Bogomolje i Gdinji u ime svoga rođenog brata Frajure Marčinkovića, župnika župe Kompolje. Po zagovoru naših svetih zaštitnika, svetoga Jurija, svetoga Ante. Ja sam u Zenicu učin. A u Doboju? A i bilo je u Doboju?